Što je staphylococcus aureus kolonizacija rezistentnom na meticilin? Staphylococcus aureus, meticilin rezistentni staphylococcus aureus, koji je otpora na meticilin znači da osoba nosi bakterije otporne na antibiotike koje uzrokuju infekciju koja se zove meticilin rezistentni staphylococci aureus osoba koja je kolonizirana s meticilin rezistentnim staphylococcus aureusom može imati bakterije na njegovoj koži, ili čak unutar njegova nosnog prolaza. Međutim, on nije zaražen njime i ne pokazuje tipične znakove infekcije. Premda se osoba s kolonizacijom staphylococcus aureus, otpornom na meticilin, ne zarazi bakterijama, moguće je da se bakterije šire i drugima, te da on sam može razviti infekciju. Svatko može biti koloniziran s bakterijom, ali bolnički radnici mogu biti izloženi riziku. Staphylococcus aureus, rezistenta na meticilin, vrlo je ozbiljna infekcija koja obično počinje kao male mrlje koje izgledaju kao bubuljice ili čirevi. Na kraju, međutim, mogu se razviti u duboke rane koje uzrokuju veliku bol. U nekim slučajevima, infekcija se širi, a nesretna žrtva razvija infekciju u kostima, srcu, plućima ili čak u krvotoku. Nažalost, antibiotici koji se obično koriste za liječenje bakterijskih infekcija mogu se pokazati neučinkovitim kada je uključen Staphylococcus aureus otpora na meticilin, a liječnici moraju pokušati s drugim alternativama. To može uključivati isušivanje infekcije umjesto ili uz liječenje lijekovima. Osoba inficirana Staphylococcus aureusom otpornom na meticilin ima simptome bolesti, ali osoba koja je kolonizirana infekcijom nema. Osoba sa kolonizacijom Staphylococcus aureus rezistentnom na meticilin nema meticilin rezistentni Staphylococcus aureus i ne treba liječenje infekcije. U mnogim slučajevima, međutim, osoba koja je kolonizirana s bakterijama stafilokoko može se i onako liječiti. To je zbog činjenice da je vjerojatnije da će zbog kolonizacije razviti meticilin rezistentni Staphylococcus aureus. Isto tako, on može širiti bakterije i na druge koji nisu ni kolonizirani niti zaraženi. Mnogi ljudi koji su rezistentni na meticilin staphylococcus aureus kolonizirani imaju bakterije u svojim nosnicama. Međutim, bakterije se mogu pojaviti i na drugim mjestima. Na primjer, osoba može biti meticilin rezistentni staphylococcus aureus koloniziran u svom respiratornom traktu, u čirevima, u području prepona i u njegovom urinarnom traktu. Koža, čak i tamo gdje je rana neprekinuta ili neprekidna, također je često mjesto za kolonizaciju bakterijama otpornim na antibiotike. Čak i rektu može biti mjesto kolonizacije Staphylococcus aureus otpornog na meticilin. Zanimljivo je da kolonizacija Staphylococcus aureus otpornog na meticilin ne mora uvijek uzrokovati infekciju. Osoba može biti kolonizirana kratko vrijeme, kao što je nekoliko tjedana ili godina. Teško je, ako ne i nemoguće, predvidjeti kada će i kolonizacija ustupiti mjesto infekciji.